Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori Anto Gavrić, dominikanac. Što je istina? To sudbonosno pitanje ljudi su si postavljali i prije i poslije pilata. Kad se na čovjeka sruče mračne, zakulisne sile, kad je primoran promatati ili doživljavati kako u životu nerijetko pobjeđuje gruba, neistina, namjerna laž i hotimično namjerno obmanjivanje, onda mu i grudi kidaju pitanja poput očaničkih krikova. Ima li uopće istine? Gdje je istina na ovome svijetu? Nije li sve samo crna laž, lukavo pretvaranje i bezobzirno varanje? Bije kod nekih istina česti je razlog povlačenja u šutnju. Dominikanac Sveti Tom Akvinski je još prije osam stoljeća s razlogom u svome poznatome dijelu suma teologije postavio pitanje može li netko mraziti istinu i odgovorio potvrdo na to pitanje. I Sveti Pavo Apostol je postavio pitanje galaćanima postadoh li vam neprijateljem propovijedajući vam istinu? Mnogi su stradali zbog propovijedanja i svjedočenja istine. Dubrovački dominikanac Dominik Barač u izdanju Dominikanske naklade Istina objavio je svoju doktorsku dizertaciju sa sveučilišta u Rimu, socijalna filozofija bolševizma. Knjigu je posvetio istini i pravdi, a koštala ga je života. Uhićen je i zatvoren, osuđen na strijeljanje. Smrtna presuda strijeljanjem izvršena je na groblju u Trogiru 17. studenoga 1945. Dok su ga strijeljali, fra Dominik Barač je izgovarao Kristove riječ iz križa, moleći Boga da oprosti njegovim krvnicima. Dominik Barač je mučenik za istinu, a istina je temeljni sadržaj i najveća vrijednost odgojno obrazovnog procesa, a ljubav prema istini najveća je pokretačka snaga znanstvenoga istraživanja i rada. Naime, istina obogaćuje, izrađuje i mijenja pojedinca, skupine, zajednico i društvo. Svako biće teži za istinom i nije mu važno odakle ona dolazi, jer istina je uvijek dobrodošla. Svim znanostima je potrebna filozofija, a prava filozofija vodi istini učuju je Toma Akvinski. Akvinac je isticao da čovjeka od zla čuva istina, a iz shvaćene i razmotrene istine nastaje ljubav prema istini. Spoznaje je uzrok ljubavi jer se ne može voljeti nešto ako se prije ne upozna. Znamenita filozofkinja židovskog podrijetla i svetica Edith Stein, koja je stradala u nacističkom logoru, dodala je tko traži istinu, taj traži Boga, bilo to njemu jasno ili ne. Baš kao što je sveti Augustin isticao kako onaj tko ljubi istinu filozof, postaje ljubitelj Božji. Filozofija je ljubav prema mudrosti, ljubav koja je djelatna, ona neumorno traži ono što voli i to čuva. Filozofija dakle, je dakle traganje za istinom, vođeno razumom, tim najvećim Božim darom. No, da je filozofija važna, ne naučava se samo na fakultetima filozofije, na povratak filozofiji i istinskoj ljubavi prema untrosti pozivao je i papa Ivan Pavo II. Posebice u enciklici Fides et Ratio, vjera i razum, prije točno 25 godina. Ponavljajući riječ iz početka Aristotelove metafizike, svi ljudi teže znanju, a predmet te težnje je istina, Ivan Pavo II. ističe kako treba znati da što više čovjek zna o stvarima i svijetu, to bolje spoznaje samoga sebe u svojoj jedinstvenoj naravi, te u isto vrijeme to hitnije postaje pitanja o smislu stvari i same njegove egzistencije. Te dodaje Ivan Pavo drugi, kako što više nitko ne može ostati ravnodušnim pred istinom svoga znanja. Spoznati istinu nužna je sastavnica izgradnje vlastitog identiteta, kulture i društva. Bez istine nema mira, nema pravednosti. Istina je jedini valjani temelj življenja. Istina je stoga najveća čežnja ljudskog srca, čije sjaj u punini otkriva u susetu s Kristom, koji upravo poziva na život u istini. Istina je srž radosne vijesti i evanđelja i temeljni sadržaj evangelizacije – Istina je alat kojim Bog oblikuje identite svakoga bića, preobražava ga na vlastitu sliku. Stoga je jedna od temeljnih zadaća crkve na krilima vjere i razuma, filozofije i teologije aktivno i zauzeto sudjelovati u procesima odgoja i obrazovanja, kreiranja socijalnih i obrazovnih politika, a povrh svega u procesima stjecanja novih znanja kako bi čovjeku koji je put crkve osigurala put do istine, kako bi istinu mogla prenijeti i čuvati crkva svoju zadaću nikada neće i ne smije napustiti.